Nenad Bjelica zajedno s igračima, stručnim stožerom, ali i ljudima iz kluba u Zagrebačkom Capital centru pratio je ždrijeb, pa ćemo odmah ga pitati za prve dojmove. Gospodine Bjelica, pa vaš komentar s ove skupine C? Dobro, nismo mogli dobiti slabu skupinu, sve su to vrhunske momčadi. Rekao bih da su protivnici odlični, radujemo se svim protivnicima. Manchester City koji je sigurno od ove druge tri ekipe na jednom većem nivou, a vjerujem da ćemo biti u stanju sa svima igrati i potući onako pošteno i možda i pobijediti koju utakmicu. Komentar onda jednog po jednog, evo City, nešto ste već rekli, tu su Šahtar i Atalanta koju ste i prizivali. Da, Šahtar je konstanta već u Ligi prvaka godinama, Atalanta isto kao je nova, ne znam koliko puta nastupa imaju u Ligi prvaka, ali sigurno jedna jako ozbiljna ekipa koja je u Italiji u konkurenciji velikih momčadi bila prošle godine treća ili četvrta, ne znam točno. Tako da to sve govori o njima, Šahtar koji je godinama u Europi, City šta reći o njima, tako da imamo lijepe protivnike za Ligu prvaka. Dakle, rekli ste cilj je potući se. Svaka utakmica na 3 boda, nema tu, da li je to City, Šahtar ili Atalanta, uvijek će biti isti cilj, pokušati doći do 3 boda, naravno da će biti to teško, ali mi vjerujemo u sebe i vjerujemo da ćemo u svim tim utakmicama imati svoje šanse. I veliki mamac za gledatelje. U svakom slučaju, mislim da su to jedna talijanska, jedna engleska ekipa, Šahtar stvarno su vrhunske ekipe, tako da pozivam navijače na stadion. Hvala vam puno i puno sreće. Hvala vama.